trećinom najvećih inozemnih investitora potežemo se po sudovima i arbitražama. Drugu trećinu valjda tek namjeravamo tužiti, a one preostale, kojima očito nemamo ništa za predbaciti, njih gledamo sa vječitim hrvatskim nepovjerenjem. Zašto je Hrvatska tako neprivlačna investitorima? Trebaju li nam oni uopće ili kod nas ima svega? I novca i ideja, samo treba, kako kažu stari političari, aktivirati resurse. Pogledajmo. Mali grad za velike investicije. Ivancu, koji je u veljači Financial Times proglasio najboljim malim gradom za strana ulaganja, sve podređeno potrebama poduzetništva i otvaranju radnih mjesta. Ja ću reći da nas je startalo 95. 11. Danas nas je tu 135. U međuvremenu naš vlasnik i dalje radi na novim kupcima i novim tržištu. Okruženje pogodno za ulaganje privlači investitore. Komunalno opremljeno zemljište u poslovnoj industrijskoj zoni. Što se tiče indirektnih mjera, znači to su one nakon greenfield investicije ili brownfield investicije, određeni poticaj što se tiče gradskih poreza, odnosno komunalne naknade. Malo je toga u Hrvatskoj. Ostatak zemlje najčešće nije tako privlačan stranim ulagačima. Zašto nas zaobilaze, trebaju li nam uopće ili sve možemo sami? Pitanje je neobično u globalnom kontekstu. Kod nas dvojba još traje. Pa strana ulaganja su u Hrvatskoj jako važna. Važna su u svakoj zapravo ekonomiji zato što ona stimuliraju rast, gospodarski rast svake zemlje, potiču zapošljavanja i stvarno ono što je vrlo važno, jedno konkurentno okruženje i okruženje zapravo gdje je kompeticija i konkurencija raste. Politika koja zastupa da će strani investitori riješiti taj problem, zapravo je samo alibi za njihovu nesposobnost. Nijedna zemlja se ne može razvijati ako ne razvije vlastitu snagu za vlastiti razvoj. Izravna strana ulaganja u protekle 22 godine iznose 29,6 milijardi eura, a svaki četvrti Hrvat radi u tvrtki čiji su vlasnici stranci. Statistike po zemljama pokazuju kako u Hrvatskoj najviše ulažu investitori iz Austrije. Slijede ulagači iz Nizozemske, Njemačke, Mađarske i Luksemburga, a na posljednjem mjestu nalaze se ulagači iz Amerike. Zbog čega nismo u fokusu američkih investitora? Ono što možda nismo uvijek, čega nismo uvijek svjesni je činjenica da je Hrvatska još uvijek mlada država, da globalnoj poslovnoj zajednici nije dovoljno poznata i da ju je potrebno promovirati kroz gospodarsku diplomaciju. Od osamostaljenja najveće inozemno ulaganje odnosila su se na hrvatske banke, zatim slijedi trgovina, nekretnine, telekomunikacije, naftna industrija, hotelijerstvo. Stranci su većinom ulagali u postojeća poduzeća, nove tvornice su rijetko gradili. Ali da će neko doći u Hrvatsku da stvara novi pogon i stvara konkurentnost sa ledine, to ćete jako teško dobiti jer Hrvatska nije takva zemlja. Ovakve zemlje investitori samo dolaze da uzimlju monopolska poduzeća ili aktivnost. Da, tako i otišli su cementari, oni su lokalni monopol, otišla je Pliva zato što je bila tehnološki monopol, otišle su pivovare zato što su tu prevozni monopol, ne može se ta pića, su nekonkurentna na daljinu i tako dalje. Mjerodavni ministar kaže krenuli smo dobro, no politička nestabilnost nam ne ide na ruku. Još nije bilo teških, došli smo ponovo u jednu tešku situaciju. Imali smo prošli tjedan posjet Standard & Poor'sa, koji su jedna od tri svjetske najjače kreditne agencije. Naravno da je i to izrazito bitan moment da je oni makar zadrže na postojećem nivou. Mogu je potvrditi da pitanja koja su postavljala bila su velikim dijelom vezana i za političke prilike. Sve znamo i sami. Što smeta nama, to smeta i njima. Neučinkovito i sporo pravosuđe, neusklađeni zakoni, troma administracija. Možda najveći nedostatak taj što strani ulagači ne znaju koja su točno pravila igre. I da li će se ta pravila igre, ako i postoje, mijenjati nakon pol godine, godinu dana i dvije godine? Većina toga što se navodi kod nas odnosi se na sporost pravosuđa. Ono gdje je utjecaj, evo ja mogu reći, ministarstvo pravosuđa je izrazito mali, jer sudstvo je samostalno i tu je iskazano veliko nepovjerenje investitora. Stranci neće graditi iz ničega, ali ako se vlada odluči za privatizaciju, investitori će doći. Pogotovo u onim sektorima gdje je i dalje značajna uloga države, poput sektora transporta, sektora energetike, sektora komunalnih usluga, i za to naravno isto tako treba jedna stabilna vlada koja će imati političku volju da nastavi sa privatizacijskim procesom. Sad kad je Hrvatska rekla da prodaje HEP,
onda bi zapravo investitora jako bilo puno koje je zainteresirano. Ali da se nekom kaže, evo izgradite elektranu pa prodajte struju, onda se neće javljati ni puno investitora. Privatizacijom do investitora, hrvatska prošlost, možda i budućnost. Tuđe nećemo, svoje prodamo. S nama je Nenad Bakić, poduzetnik i investitor. Dobrodošli u javnu ponudu. Dobro večer. Dobro večer. Gospodine Bakiću, postoje dvojbe oko toga trebaju li uopće hrvatskoj strani investitori, kako je vaše stajalište, je li to pitanje malo neobično u 2016. godini? Pa naravno je, jer ako se nastavimo ovako propadati i iseljavati sve više i više, mislim da bi nas do 2060. moglo ostati oko milion ljudi u Hrvatskoj koji će živjeti od nešto rentne pozicije u turizmu, većina će raditi u državi, a većina od tih koji će raditi će biti nekakvi uhljebi i to je situacija, ako smo zadovoljni s njom, standard će biti negdje na razini Afrike i onda nam ne treba investitor. Zar to nije malo neobično da jedna Slovačka proizvodi milijun automobila godišnje, a mi proizvodimo onu kuglicu od mjenjača i izvozimo u Kragujevac? Što se s nama događa u biti? Pa, nažalost, mentalni sklop u Hrvatskoj je takav da se mi nismo zapravo promijenili od doba od prije 25 ili 30 godina, a ostali jesu. Znači, nama je sad postalo stvar prestiža da više nismo zadnji u BDP-u per capita u Europi, jer su ispod nas još uvijek Bugarska i Rumunjska. S tim da nas Rumunjska stiže. Oni su na 57% prosjeka Europske unije, a mi 58% gdje stojimo redovito. Tako da, narod je zagađen naprosto tim mentalnim konceptima i ono što vjerojatno zvuči nevjerojatno strancima i onima sa zapada i sa istoka je kad čuju kod nas, moram tako nazvati, idiotske fraze o sukobu rada i kapitala. Gospodine Bakić, analizirali ste strukturu ulaganja, nema pravih greenfield investicija, zbog čega nitko kod nas ne želi primjerice izgraditi tvornicu? Pa to je malo složenije pitanje zapravo, ali mi imamo jednu čitav sustav koji se razvio na onome što već je nizozemski sindrom, to jest imamo turizam kao najlagodniji način zarade novca, gdje je zapravo država na ovaj način pobere novce, uspijeva ogromnim porezima, ogromnom birokratskom štetom zapravo ipak doći do novca, održavati sustav, ali time guši sve ostalo. I sada država to koristi da bi zapravo bila sama sebi svrha. Mi kad govorimo o birokraciji, govorimo o jednoj ogromnoj bešćutnosti birokratskog sustava koji je već na ljudskoj razini. Znači ti ljudi kad dolaze u kontrole tvrtkama, kad su spremni zatvoriti tvrtku zbog 10 kuna propusta ili zato što ti protupožarni aparati od prošle godine, ne od ove, oni ne razmišljaju o tome da će se tu izgubiti 100 radnih mjesta. Došli smo do jedne perverzne situacije gdje se rad ne cijeni, poduzetništvo se ne cijeni, rad postaje toga skup, jer je opterećen s raznim nametima, opterećen je sa ogromnim troškom koje sve tvrtke imaju da bi uopće opstale u toj baruštini zapravo. I naravno ne možete dobiti strani kapital, a i domaći kapital bježi, kamo bježi? Bježi u najneproduktivnija takozvana ulaganja, što nisu ulaganja, štednju u bankama po 1 ili 2% ili 0% godišnje i dalje u nekretnine kojima cijena i dalje pada. Jer naravno se iseljavaju ljudi i cijena pada i pomoć od pada će i dalje. Ako smo mi svi skupa, barem oni koji razmišljaju tržišno, toliko šokirani ovom politikom, ni zrno žita neprijatelju, da. Kako to doživljava strani investitor? Što mi njemu nudimo, a ne trebamo, odnosno što bi mi zapravo njemu trebali ponuditi osim drugčijeg mentaliteta? Pa ovako, zamislite sebe, dakle Albanci su jedan vrijedan narod, ali turizam im vjerojatno nije na razini kao našoj. Znači vi sad ste nekakav Hrvat koji ni ne razmišlja da li bi išao u Albaniju na ljetovanje, vjerojatno. E, jednako tako, niti jedan, većina ozbiljnih investitora koji nemaju poseban razlog doći vamo jer nema ga znaju nešto, ni ne razmišlja o Hrvatskoj kao o investicijskoj nekakvoj zemlji, jer naprosto nismo na mapi, jer smo toliko loši da nismo u igri. Ne? Zašto Burkina Faso nije na prvenstvu u europskom nogometu? Jer nije u Europi, a i da je koga briga. Ne? Eto, to me priča. Naša sreća je što je i konjunktura u svijetu tako velika, a mi se pasivno prilagođavamo, što iseljavanje, pazite, nama, što je katastrofalno, iseljavanje mladih produktivnih ljudi kratkoročno pomaže za našu kratkoročnu stabilnost, imamo turizam, konjunktura u Europi, tako da je nama teško se toliko saplesti samima da zapravo padnemo. I to je katastrofa, ali najveći trošak koji se, a pogotovo u Hrvatskoj, ne vidi je oportunitetni trošak. Gdje smo mogli biti? Znači, zašto netko ne obeća narodu bolji život? Zašto ne bismo opet imali vjeru da će nam za godinu, dvije, tri dana biti bolje? A ne da živimo kao pas koji je pretučen, pa su ga prestali tući, pa su ga stavili tamo u nekakvu betonsku kutiju i bacimo svaki dan kost i on je sretan dok ga ne tuku, ali on nema viziju
da će sutra dobiti biftek ili nešto drugo. E, to je recimo teritorijalni mentalni sklop Hrvatske i to je taj problem. Gospodine Bakiću, hvala što ste bili gost javne ponude. Hvala vama. Pogledajmo sada domaće poslovne vijesti.